U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Draga moja sestra, dragi moj brate, egzamen se može živjeti tokom cijelog dana. Pazi, ispit svjesnosti. Biti svjestan da je Bog uvijek tu. On koji je čista ljubav. Zamisli biti svjestan tokom dana. I dok jedem, i dok pijem, i dok spavam, i dok radim, i dok čitam, i šetam. Ljubav je uvijek uz mene. Živa ljubav. Ne Bog kao nekakvo biće koje je ljuto na mene, koje se razočara sa mnom, već čista ljubav koja meni želi dobro. I koja meni pomaže da i ja budem čovjek ljubavi. Meni to predivno za znati. I zato zastani tokom dana, u sred radnog vremena, baš onako na djelić sekunde zastani i posvijesti si, ma tu si prisutan si, znam da si uz mene, znam da me nadahnjuješ. Evo, predajem ti ovaj posao, sve što radim, ti se proslavi. Ili zastati i samo se pitati, ma gdje si bio? Pokaži mi gdje si sad u ovom trenutku. Pokaži mi, molim te, kako me sad u ovom trenutku ljubiš. I što se više vježbamo u tome, otvaramo Duhu Svetom, naša svakodnevica postaje jedna predivna avantura s Bogom. Zato mi je važno da budete svjesni, dragi moji prijatelji, da se egzamen ne odrađuje. Da to nije nešto, samo odradim i to je to. Već nešto što se zaista konkretno može živjeti. I ako ste možda do sad primijetili što je više bilo obaveza u danu, to egzamen zna biti plodniji. Jer promatram kako je Bog vodio sve, kako mi je pomagao, kako je slagao one puzle, što ja volim reći, kockice mog života. Baš zato što imam puno i obveza i svega, sve to može biti prožeto molitvom. Tu nam egzamen konkretno pomaže. Gospodine, hvala ti na svakom nadahnuću u današnjem danu. Hvala ti na onom trenutku kada sam spontano nešto pročitao i to me onako oplemenilo, donijelo mir. Tu vidim da si mi kroz tu situaciju progovarao, kroz taj tekst ili ako sam nešto poslušao. Hvala ti. Hvala ti što si danas na različite načine progovarao. Hvala na tvojoj providnosti, koja svakodnevno proviđa, tako i danas. Svaki dan se tvoja providnost brine za mene. I molim te, pomozi mi da zaista srcem vjerujem u ljepotu tvoje providnosti. Hvala ti. Budimo sada svjesni da Duh Sveti uživa u ovom trenutku.
da Duh Sveti uvijek uživa u nama, ali egzamen mi pomaže da budem toga svjestan. Da se ljubav raduje. I kad ti i ja ovako odvojimo svoje vrijeme i zajedno s Duhom Svetim promatramo svoj dan, to je zaista lijek za našu dušu. I da Duh Sveti neprestano je otvoren za tu suradnju. Dakle, ne moram ga namoliti da bi on bio otvoren za suradnju. On je uvijek spreman. Uvijek. Sama ljubav. I zato povedi me, Duše Sveti, u ovaj osvrt. Povedi me u dubinu. I sada promatrajmo trenutke dobrote koji su se dogodili u današnjem danu. Vikend je, možda nisam morao ići na posao, pa sam mogao više vremena provesti sa svojom obitelji, s djecom. Opet sam možda mogao nešto korisno napraviti u svom dvorištu. Možda otišao prošetati u prirodu. Ili doma malo reda napravio. S druge strane, ako sam morao ići na posao, važno je znati da je i ondje Bog bio prisutan. Koji su to trenuci dobrote današnjeg dana? Zapamti, Bog je tebe i mene danas ljubio. I to je sigurno pokazivao. Sad je važno to vidjeti. Zapamti osmijeh djeteta, kad ti dijete potrči u naručje, nasmiješi se. Ma tu promatram živu ljubav na djelu. Ili možda mi je draga prijateljica došla u goste danas, ili sam ja otišla kod nje, ili sam nekog nazvala, razgovarala s nekim. I u tom razgovoru prepoznajem trag Božje ljubavi. Zato je važno i razlučivati. Ako je u tom razgovoru bilo trača i ogovaranja, to nije od Gospodina. Ali ono drugo što je bilo dobro, to dolazi kao nadahnuće. Zato što nas Duh Sveti nadahnjuje. Mi kada razgovaramo s drugim ljudima, Duh Sveti nas nadahnjuje. Sad u tom razgovoru naravno da ima i dobrih plodova, a zna biti onih negativnih plodova. Zato se vježbamo u tom usluškivanju poticaja Duha Svetoga. Da naši razgovori budu što zdraviji i kvalitetniji. Možda si danas uzeo knjigu u ruke, pročitao barem 2 stranice. A to je velika stvar. Poslušao neku omiljenu pjesmu. Popio popodnevnu kavu ili čaj. Sve te trenutke mogu ponovno proživjeti kroz egzamen i promatrati ih kao dar. Idemo sada vidjeti što nam je bilo bolno, teško. Kojim trenucima današnjeg dana sam na osobit način sumnjao u ljubav. Što me to izbacilo iz takta? Da sam se možda baš onako jako naljutio, razočarao.
Možda me Duh Sveti poticao na molitvu, ja sam to ignorirao, poticao da nešto pročitam, poticao da odem u prirodu. Sve sam možda to ignorirao. I zatvorio se u ljutnju, samosažaljenje. Sve predajem tebi, Duše Sveti. Baš sve. Bez Duha Svetoga mi vrlo lako skliznemo u krivnju, u očaj. Ali Duh Sveti nas čuva, Duh Sveti nas iscijeljuje. Duh Sveti razumije tebe i mene. Jer je ljubav, jer nas voli. Duh Sveti ljubi tvoj i moj život i donosi mir. Baš ovako u istini kada mu predam evo te trenutke slabosti, sumnje, težine, onda nese utjehu. Duh Sveti donosi utjehu u ovom trenutku, ohrabrenje. I okrenemo se sada sutrašnjem danu. Sveta nedjelja. Želim svjesno i sabrano biti svjestan dara svete nedjelje. Dan koji mi je Gospodin darovao da ga proživim na jedan drugačiji način. S prijateljima, obitelji, s dragim Bogom, sa župnom zajednicom. Želim biti toga svjestan. Da mi nedjelja ne bude bezlična, da mi nedjelja ne bude samo tako da spavam cijeli dan jer mi je dosta života. Ne, želimo baš otvoriti se Duhu Svetom da nam posvijesti ljepotu tog dana. I da nedjelja zaista bude dan zahvalnosti, dan u kojemu ću slaviti život, zato što je moj Bog tu, zato što mi moj Bog proviđa ono što mi je potrebno, prašta moje grijehe i slabosti, daruje mi toliko toga. To je nedjelja. To je nedjelja, dan u kojemu slavim život, slavim tu Božju ljubav u svom životu. Jer budimo sada svjesni toga. Pomozi mi, Duše Sveti, da srcem shvatim dragocjenost nedjelje. I slobodno u mašti zamisli sebe kako se raduješ sutra životu zbog te žive ljubavi što je prisutna. Ma, Duše Sveti, zbog tebe se radujem. Zbog tebe što te imam. Hvala ti, Bože moj. Hvala ti na tolikim milostima koje tebe svakodnevno primam. I hvala ti što mi je današnji egzamen pomogao da mi ozdravi slika o tebi, koji si sama ljubav. Hvala ti. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.